Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Ne boj se, Bog još ima zadnju riječ za tebe. Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji, sve vas od srca pozdravljam na početku nove emisije Kome da idemo. Emisija je to u kojoj aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. Glavna i odgovorna urednica emisije je Anita Treščec, emisiju tehnički uređuje Siniša Conar, a kroz emisiju vas vodi Iva Kuzmić. Pred nama je 25. nedjelja kroz godinu. Ova nedjelja nastoji nam posvijestiti kako je sve milost, sve nam od Boga dolazi, a za vjernika je najveća radost pripadati Bogu i slijediti ga. Ipak u čovjeku uvijek nanovo izbija oholost. No oholost čovjek može nadvladati vjerom u Boga, stvoritelja i spasitelja. Zar je oko tvoje zlo što sam ja dobar? Pitaće nas Isus u evanđelju ove nedjelje. Naš ljudski osjećaj za pravednost često nije u skladu s onim Božjim i buni se protiv Božje pravednosti. Više o tome progovorit ćemo u nastavku emisije s našim današnjim sugovornikom, velečasnim Tihomirom Kosecom. No prije toga ide nam jedan glazbeni broj pa slušamo ulomak iz evanđelja. Svakako ostanite s nama. Slušamo Željku Marinović, S tobom u vječnost. Ko jedan tren, u jednom trenu cijeli život. Srce ranjeno od tolike ljepote postaje snažno. Ponekad strepim da ne ugasne luč, da se ne izgubim. Lako je dirnuti valove kada je nemirno more. Tebi sam Bože u vječnosti, u očima molitva, u srcu je plan. Pjevam životu i ljubavi dok vjetrovi šumama brišu. Ko jedan tren, u jednom trenu cijeli život. Srce ranjeno od tolike ljepote postaje snažno. Sve je kako mi kažeš. Milost je, Gospode, milost je to, milost koju mi daješ. I zato živim u vječnosti, na rame ruku mi polažeš. Ko jedan tren, u jednom trenu cijeli život. Život živim, srce ranjeno od tolike ljepote postaje snažno. Milost je to koju mi, Gospode, daješ. I zato živim u vječnosti, na rame ruku mi polažeš. Milost je to.
Kome da idemo? Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima ovu prispodobu. Kraljestvo je nebesko kao kad domaćin rano ujutro izađe najmiti radnike u svoj vinograd. Pogodi se s radnicima po denar na dan i pošalje ih u svoj vinograd. Izađe i o trećoj uri i vidje druge gdje stoje na trgu besposleni, pa njima reče: idite i vi u moj vinograd, pa što bude pravo, daću vam. I oni odoše. Izađe opet o šestoj i o devetoj uri, te učini isto tako. A kad izađe u 11. uri, nađe druge gdje stoje i reče im: zašto ovdje stojite vazdan besposleni? Kažu mu: jer nas nitko ne najmi. Reče im: idite i vi u vinograd. Uvečer kaže gospodar vinograda svojemu upravitelju: pozovi radnike i podaj im plaću, počevši od posljednjih pa sve do prvih. Dođu tako oni od 11. ure i prime po denar. Pa kada dođu oni prvi, pomisle da će primiti više, ali oni prime po denar. A kad primiše, počeše mrmljati protiv domaćina: ovi posljednji jednu suru radili i izjednačio si ih s nama, koji smo podnosili svu tegobu dana i žegu. Na to on odgovori jednom od njih: prijatelju, ne činim ti krivo. Nisi li se pogodio sa mnom po denar? Uzmi svoje pa idi. A ja hoću i ovomu posljednjemu dati kao i tebi. Nije li mi slobodno činiti sa svojim što hoću? Ili zar je oko tvoje zlo što sam ja dobar? Tako će posljednji biti prvi, a prvi posljednji. Kome da idemo? Srdačno vas još jednom sve pozdravljam ukoliko ste nam se naknadno pridružili. Kome da idemo je u tijeku, emisija u kojoj aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. Pred nama je 25. nedjelja kroz godinu, a o evanđelju koje smo malo prije čuli razgovaramo s povjerenikom za mlade Varaždinske biskupije, velečasnim Tihomirom Kosicom. Hvaljen Isusi Marija, lijepi pozdrav. Uvijek je hvaljen, pozdrav vama. Velečasni Tihomire, opet nam Isus govori u prispodobi kako bi nam progovorio o kraljevstvu nebeskom, o Bogu Ocu i pravilima koja tamo vrijede. Prije svega primijetili smo da gospodin cijeli dan šalje radnike u vinograd. Možemo li taj dan gledati kao ljudski život? Neke šalje od djetinjstva i mladosti, a neki će tek u starosti krenuti tim putem. Svakako je ispravno reći da je to cijeli period ljudskog ovozemljskog života, no ja bih proširio to malo i više. Rad u Božjem vinogradu nije samo naš osobni život, nego je, usuđujem se to reći, cjelokupna ljudska povijest. Naš se posao u vinogradu isto tako naslanja na nečiji tuđi rad. To jest, mi također žanjemo ono što su drugi sijali. Evo, zapravo mogu reći da svi živimo od dara nečijega truda prije nas. Dotaknimo i pitanje plaće. Nekako se naš ljudski osjećaj za pravednost buni protiv jednake plaće za radnike koji su radili cijeli dan i one koji su radili jednu uru. Možete li nam to malo objasniti? Kada Isus govori, on govori zapravo o kraljevstvu Božjemu i treba poći zapravo od te premise. Dakle, Bog želi dati prije svega sebe, svega sebe, svima nama, da najprije sve budemo, to jest da sve jesmo, da smo kompletni i ispunjeni i da drugo sve imamo. Dakle, tu onda više nema mjesta zavisti, osjećaj povrijeđenosti, jer svatko je ispunjen darom, dakle ispunjen, nema mjesta praznini ili razočaranju. No, kao što ste rekli, gledamo li čisto ljudski, otkrićemo pod navodnicima i Božju nepravednost, jer izjednačuje i one prije i one poslije. No, to nam ponovno pokazuje da Božje misli i Božja logika nisu naše. Bog se vodi logikom dara, a ne zarade. Netko to lijepo napisao, da. Što će reći da i kraljevstvo Božje nije naša zasluga, nego je dar. I da, dodat ću još ovdje, trebamo još puno onog mlijeka duhovnoga piti da bismo se približili neizrecivosti Božje logike i dobrote. Osvrnimo se malo na naše današnje zajednice vjernika. Ne pronalazimo li često takvu situaciju kada, nazovimo ih tako, novoobraćenici, počinju dolaziti u crkvu, pa onda oni koji su duže tamo teško prihvaćaju njihovu revnost. Velečasni Tihomire, imate li u tom smislu neku poruku za naše zajednice? Pa vrlo kratko rekao bih da se trebamo veseliti.
Evo, gospodin je ponovo nekoga dotaknuo, pokazao je da je živ, da je među nama, da nam nije lagao kad je rekao da će biti s nama u sve dane do završetka svijeta i da je njegovo kraljevstvo koje nam je zapravo navijestio, to je ono prema čemu idemo, najizglednija sigurnost. Toliko. Vama zahvaljujem, velečasni Tihomire, a nama slijedi još jedan glazbeni broj. Slušamo Alana Hržicu i molitvenu zajednicu Srce Isusovo, Nova stvorenja. Gleko pred tebe dolazi i zajice, bludni oholi, gleko pred tebe dolazi kukavice, ljeni zavidni. Kome da idemo? Poštovani slušatelji, današnju emisiju završavam riječima fra Anđelka Domazeta. Doista, mi ne poznajemo jedni druge. Možda mislimo za nekoga da je napravio karijeru i zavidni smo mu jer je sigurno sada sretan. Bismo li se željeli s njim zamijeniti?
ali baš u svemu. Ne samo da preuzmemo njegova primanja, veliku kuću ili brzi auto, već i njegovu dosadu, životne strahove, prazninu. Možda neki bogati čovjek nosi duboku ranu u sebi. Možda tuđi brak nije tako sjajan kao što se nama čini u prvi mah. Možda nekome zavidimo na veselom temperamentu, a ne znamo za njegove probleme. Mi vidimo samo fasade. Bog vidi tuđe nezadovoljno srce. Blažena sigurnost da je Bog zaista dobar, da je prema meni dobar. Jednom treba prestati s mučnim mislima je li Bog nekome dao više nego meni. Umjesto toga, u zahvalnosti molimo ga da bude blizu i drugima, i to u onim skrivenim potrebama o kojima i ne slutimo. Poštovani slušatelji, budite s nama i za tjedan dana. Do slušanja. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.